dan nakon velikog uspjeha za hrvatski boks slavlje u Vrbanji, mjesto iz kojega je Brončani u poluteškoj kategoriji Hrvoje Sep. S europskim prvakom Filipom Hrgovićem te njihovim trenerom pronašli su vremena za malo slavlje, na povratku iz Bugarske nisu mogli samo proći. Učinili su nam, kažem, veliku čast i boravak ovdje na nekoliko sati. Dvostruki je razlog za zadovoljstvo i osobno kao Hrvojev otac zbog sinova uspjeha, ali i kao načelnik općine Vrbanja što je dobio čast ugostiti boksače okićene medaljama. Oni pak umorni, ali ponosni. Jako sam sretan i ponosan i polako mi sad dolazi ovo do svijesti. Zapravo da je to jako veliki rezultat. Još jučer nisam imao takav osjećaj. Ja volim reći da je to, da dođe do medalje na prvenstvu Europe je kao proć bos po trnju, ali naravno da je teško uvijek, ali mi smatramo da mi tu možemo, imamo kvalitetu za to i to smo i napravili. Svjesni svog truda i rada, kažu, na europsko su pošli s očekivanjima. Pa još sam s očekivanjima da boksam najbolje što mogu i to mi je bilo bitno, da svaki meč odradim najbolje što mogu, dam sve od sebe i eto, ispostavilo se da sam najbolji. Očekivao sam više zato što sam osvojio sam već broncu na europskom prvenstvu 2011. i 2013. sam bio vrlo, vrlo blizu. Znam da imam kvalitetu, čak su me organizacija poslala za prvog nositelja turnira, što znači da oni smatraju da sam najbolji boksač na turniru. Nijanse su odlučivale, kad je vrlo blizu bio meč u kojem sam izgubio u polufinalu, tako da je to blizu, ali drugi put sigurno će biti bolje. U mom klubu je, i inače ja tako odgajam moje boksače koji imaju za to osnove, da je samo zlato i prvo mjesto, da sve ostalo je utješno. Međutim, kada se gleda za Hrvatsku i za hrvatski sport i za hrvatski boks, to je veliki rezultat. Za hrvatski boks veliki rezultat, a još većem teži se u nadolazećem razdoblju. Pa imamo sad svjetsko prvenstvo u Dohi u 10. mjesecu, tako da mali odmor i nastavak priprema. Ovo europsko prvenstvo je bilo kao prvo kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, što je kvalifikacija za olimpijadu, znači to su sve korak po korak, moramo ići dalje, idemo sad dalje na pripreme u Zagreb i dalje se moramo premati. Hrvoje ima kvalitete da bude i da ima i zlato, zato sam i nisam zadovoljan do kraja, bez obzira što je bronca veliki rezultat na kraju, on je boksač koji je jedini u hrvatskoj povijesti uzeo dvije brončane, znači dvije medalje sa dva europska prvenstva. Tako da sam ja uvijek imam taj osjećaj da je on trebao doći do zlata i zato nisam ispunjen do kraja, ali on se kvalificirao za svjetsko prvenstvo gdje ćemo također ići na što veći rezultat. Naravno da treba težiti što boljem rezultatu, ali za malu Sepovu Vrbanju i ovaj je vrijedan slavlja. Da slavimo nešto baš i ne, jer mi smatramo da imamo kvalitetu za to i da ovo nije krajnji cilj, da ovo nije kraj svijeta, da idemo na svjetsko prvenstvo i na olimpijadu. Cilj je na svjetskom prvenstvu i na olimpijadi biti među najboljima, znači osvajati medalje, biti među najboljima. To je glavni cilj. Prije svega treba naglasiti uspjeh hrvatskog boksa, jer evo, dugi niz godina smo očekivali ovakve rezultate, a imamo i sreću evo, da je uz Hrgovićevu zlatnu medalju i naš Slavonac ili Vrbanjac Hrvoje, evo, nakon 4 godine ponovio isti uspjeh i ostvario dobar rezultat osvajanjem brončane medalje. A medalja, zlatna europska, za 23-godišnjeg Hrgovića ujedno znači da je postao tek drugi Hrvat koji je osvojio naslov europskog amaterskog prvaka u boksu. Do sada je to uspjelo samo legendarnom Mati Parlovu. Jako mi to imponira, iako mislim da moram još puno raditi da bi me stavljali u rame uz rame sa Mate Parlovom, iako mogu reći da sam na dobrom putu da budem jednog dana. A do tada iz Vrbanje poruka ekskluzivno za gledatelje Vinkovačke televizije. Gledajte boks, pratite nas i navijajte.